nježnost znati osjetiti, blizinu bližnjeg pokušati dotaknuti, iskrenošću darivati. Držimo se zajedno i budimo jedno. Tada dočekati sve na nogama zajedno ljepota je koju smo imali prilike samo za života uvidjeti. Što vidiš u ogledalu moderne tehnologije danas? Koga uviđaš? Znate, blago onim blagoslovljenim ljudima koji znaju ubirati plod svete ljubavi, pronalazeći se ispod stabla Božjeg života. Ostaje vam zajedno rasti, djecu promatrati i život zauvijek u zahvalnosti održati živim za svu vječnost.